Zdravo, dobrodošli na moj kanal i na moj novi video. Jezero Eymir je malo jezero u Ankari, a dobilo je ime po turkmenskom plemenu zvanom Eymur. Jezero je udaljeno oko 20 km južno od središta grada Ankare. Jezero Eymir ima površinu od 108,8 hektara, dužina jezera je približno 4,2 km, a prosječna širina je oko 250 metara. U 1956. godine jezero Eymir dodijeljeno je kampusu Tehničkog univerziteta Bliskog istoka i sada je taj univerzitet jedini univerzitet u Turskoj s jezerom na području kampusa. Odmah nakon 1956. godine prvi rektor univerziteta Kemal Kurdaš započeo je projekt pošumljavanja oko jezera. Sada je većina neplodne zemlje i borova šuma. Jezero ima dva ulaza, na istok i zapad, i otvoreno je za javnost. U područje jezera mogu se primati samo automobili s posebnom dozvolom kako bi se izbjeglo zagađenje i rizik od saobraćajnih nesreća. Parkirališta smještena u blizini oba ulaza su besplatna. Za javnu upotrebu na vratima rekreacijskih područja nalaze se usluge prijevoza. Drugari moji, trenutno izlazimo, vidio se, trenutno izlazimo, pokušavamo da nađemo mjesto gdje smo parkirali auto, ali mislim da je to nemoguća misija za sada. Sada smo hodali jedno možda sat vremena, otišli smo u pogrešnom pravcu, pa se sada vraćamo na odgovarajuće mjesto, nadam se da je odgovarajuće, mislim da smo našli pravi smjer. I trebali bi, već je 8 sati, prešlo je 8 sati, ovdje je poprilično mračno, ljudi se više ne kreću, ljudi se više ne kreću, uopšte ne vidi se, nema nikoga, svi su napustili, mislim da se u 10 sati zatvara ovo mjesto, mi još nismo izašli, mislim ne možemo da nađemo izlaz, to je problem. Google haritalar. Da, gledali smo sa Google mape, tražili smo put, ali nas je odvela na pogrešno mjesto, tako da sada idemo tražiti izlaz. Arda'nın suçu değil de Google haritalarda. Yok, senden bahsediyorum. Değişti oğlum. Tako da idemo sada prema izlazu, nadamo se da ćemo naći, ali stvarno avantura velika. To? Evo ovdje možemo sresti par osoba i više životinja sretnemo, nego što sretnemo ljudi. Tako da nadamo se da ćemo što prije izaći.